The summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there to touch your hair and walk with me. All summer long we sang a song, then we strolled that golden sand. Two sweethearts and the summer wind. Da, ovaj projekt ne bi ni bio specifičan, namo reći da se ne radi baš praktički u središtu grada Malmo. Ovaj, urbana sredina ima svoje pluseve i svoje minuse. Jel? Plusevi su šta ti je sve blizu, ajmo reći. Znači, lakše ovoga doputovati s aerodroma do smještaja, lakše je naći smještaj, lakše je naći alat, pribaviti nešto ako ti treba na brzaka. Ali minus je što si pod oči u javnosti cijelo vrijeme i oči u ovih ljudi koji to interesirati. 76 stupova mi idemo preko 30 prometnica, od kojih je baš 14 su velike prometnice i dvije pruge dodatno na to. I još dodatno imamo 430 kV voda koja križamo. Tako da, ajmo reći, potrebno je to sve dobro zaštititi i organizirati prije nego krene sam posao vuče i demontaže. Prvo demontaže starog voda i zatim razvlačenja novog vodiča. Treba izgraditi te sve prijelaze, zaštititi i osigurati ovi prijelaz. Na primjer, za ovaj projekt specifično, da se sva zemlja koja će se maknuti, koja će se odvesti kad se demontiraju postojeći stupovi, mora se nadomjestiti, ali ne može se nadomjestiti sa bilo kojom zemljom, već ta zemlja mora imati posebni sastav minerala i tih hranjivih tvari ovoga, i na to se jako pazi. Samim time je izgradnja pristupnih puteva dosta kompliciranija i odlaganje otpada, oborinskih voda, odvodnja i tako dalje, pumpanje, ispumpavanje ovih temeljnih jama i tako sve ovoga se značajno komplicira u odnosu na neki projekt kad se radi u šumi ili di nema ovoga, recimo, puno interesnih skupina. Nama je aktivnost na gradilištu najbitnija, znači prisutnost na gradilištu, obilazak ljudi, komunikacija sa projektnim timom, znači planiranje sa poslovođem i voditeljem gradilišta, svih dnevnih aktivnosti, priprema. Znači, kod nas u našem poslu je priprema 90% posla, stvarno. I onda prisutnost na trasi i pomaganje dečkima u izvedbi i u sigurnom radu. Ja sam site manager, znači voditelj gradilišta. Uglavnom, nisam toliko temelj, iako sam bio uključen i u njih, najviše bravarija i elektromontaža. Moja funkcija je na ovom projektu bio kao inženjer gradilišta i samim time onda nadziram sve te radove koji se tiču zemljanih radova, kao što su izgradnja temelja, bravarija i tako dalje, znači taj dio, recimo neka početna faza projekta. Od babysitera do ne znam nija, do najodgovornijih zadataka, ali dolazak ujutro na ured, obilazak gradilišta ili nekada ode se na prozivku ako je potrebno nešto dodatno naglasiti, pokazati ili kad će se ići kući ili obavijesti ljude o nečemu. Ali uglavnom, ja bih rekao, otvaranje posla poslovući. Prije svega mi imamo neke prijateljske odnose i tako da ljudi se otvore prema tebi i pričaju sve što ih boli i što se mora, svi znamo, tu smo svi s jednim ciljem, ali svi su svjesni da moramo završiti posao, da opravdamo svoj boravak ovdje. Tako da nikakvih problema sa radnicama nisam do sad imao. Svi znaju svoje šta trebaju raditi i tako. Ja praktički u dogovoru sa project managerom organiziramo cijeli posao, kad će se što raditi i prenosimo poslovođi. A nekad je i poslovođa direktno uključen s nama sad, kako smo mi, javno reći, postali uigrana ekipa, već smo svi gore. Nije sad to da postoji baš hijerarhija, ti reci njemu ovo, ti reci ovo, mi ćemo ovako, nego vam reći baš zajedno ko tim sve organiziramo i četiri glave su pametnije od jedne. Gradimo jednostavno odnos kroz vrijeme i stječe se to neko povjerenje između svih nas. I kasnije onda je stvarno lijepo raditi. Znači kad se te neke dječje bolesti riješe na početku projekta koje već idu, kasnije je stvarno lijepo raditi.
priprema još traje i trajat će praktički do 15.7. kad dolaze ponovo ljudi da se napadne taj, ajmo reći, dan D, jel? Priprema traje cijelo vrijeme i sve ovoga se radi na način da se što više olakša taj period i da bude što manje nekih iznenađenja. Od 1.4. do sada, evo, napravljeni su svi temelji i svi supovi su sastavljeni i čekaju na podu da se demontira prvo stari vod kako bi se mogli dizati novi stupovi. Sad ovaj period, ovih 2 mjeseca prije, stvarno jako bitno pripremiti sve. Imamo tih niz cesta, pa par pruga koje treba preći, pripremiti portale za to, znači osigurati siguran prijelaz. Znači, uvijek će biti nekih izvanrednih situacija, izvanrednih okolnosti koje će se dogoditi na gradilištu, ali možeš, stvarno možeš dosta dobru pripremu napraviti i što dokumentacijski, što općenito u komunikaciji sa radnicima. Da oni znaju, oni su već sada upućeni u sve naše aktivnosti kroz iduća 2 mjeseca. Baš bitna faza, da. Mi imamo rok 2 mjeseca od 1.8. iskopčanje i u ta 2 mjeseca moramo srušiti sve stupove, očistiti trasu, podići nove stupove, razvući žicu i obezbijati do ukopčanja. Pa nekih 80 radnika bi trebalo biti elektromontera i još ćemo imati jedan tim za betonažu, jer jedan stup, mislim, na početku je bilo, imali smo 5 temelja koji su bili u starim temeljima, što je isto bilo predviđeno da se radi u tom iskopčanju, ali to je ekipa sa temelja su to odradili, su 4 temelja, ali 5 nije bilo u mogućnosti, tako da ćemo morati u iskopčanju i napraviti taj jedan cijeli temelj nakon što se demontira postojeći. Tako da će tu biti betoniraca 4 do 8 ljudi i bit će nekih 80 montera i nas će biti 7-8 iz projektnog tima. Tako da će broj na kraju oko 100 ljudi možda čak bude u tom periodu od 1.8. do 23.9. U principu mi smo plan pravili stup po stup, stupno mjesto po stupno mjesto. I relativno mi imamo već pripremljen plan gdje koja ekipa će raditi, koju funkciju će obavljati, kako, šta. Sad nam je najveći problem što radimo ispod živog voda i baš najviše pozornosti skrećemo na to. Svakodnevno prolazimo, upoznajemo se sa rizicima i uputstva za siguran rad na terenu. Tako da sad najviše pažnje skrećemo tom živom vodu da ne bi došlo do kontakta, a kada se iskopča već imamo plan, radnici su upoznati. Svakodnevno prolazimo kroz to i gledamo nacrte, pripremamo se, da su i oni upoznati s time kako, gdje, šta, da su pripremljeni i oni, ne samo mi. To je nešto što je za nas u principu standard, radili smo tako i na prijašnjim projektima u Švedskoj, tako da, ajmo reći, navikli smo se i znamo procedure i ljudi su upoznati sa propisima i normama. Ali naravno, svaki stup je gradilište za sebe, ima svoju neku priču gdje se treba posebna pozornost obratiti na neke dodatne rizike, ali iz tog razloga imamo tu ovaj projektni tim koji obiđe sva stupna mjesta ranije, upozori na rizike, napravi popis, napravi se potrebni dokumenti i sukladno time se onda radi. Sa vjetrom smo kako koji dan. nekad je bolje, nekad je loše. A najveći problem će nam praviti baš vjetar. Zbog dizanja, zbog provjesa, zbog vjetar je baš neprijatelj. Također može biti grmljavina, česte su grmljavine tu, blizu smo mora i tako da to bi nas moglo dosta usporiti, ali nadamo se da će biti lijepo vrijeme. Ipak vod nije toliko visok, samo se nadamo da neće biti grmljavine. Grmljavina je problem, a znači ako nema grmljavine u Švedskoj se praktički svaki dan može raditi. Ta prošla gradilišta su jako dobro izgradila općenito status firme na tim vanjskim tržištima i jednostavno mi smo na dosta visokim granama, stvarno što je. I onda tu nema nekih problema, kad se držiš tog nekog levela, te neke razine, nema tu nekih problema što se tiče prilagodbe na bilo šta novo. Ja bih rekao da je to dosta velika kvaliteta, općenito daleko voda. A iskreno, za nas, za ovu ekipu sad koju smo planirali, nema izazova koji mi ne možemo riješiti. Mislim da će ovo biti baš u roku završeno. Je, tu smo da stignemo sad, naravno teško, niko ne vidi u budućnosti.
mi smo optimistični. Nakon što se ovo odradi, da smo ja i cijeli tim, imamo reći, spremni smo preuzeti bilo koji projekt, ja mislim. Da ne volim, ne bi bio tu, jel? Išao bi negdje dalje, nešto bi tražio lakše i drugačije, ali to je u krvi već, što kažu, daleko od u krvi i to je to, nema šta.